Have you heard of a ship called the Good Reuben J? Manned by hard-fighting men, both of honor and fame. He flew the stars and stripes of this land of the free. Tonight she's in her grave on the bottom of the sea. Tell me what was their name, tell me what was their name. You have a friend on that Good Reuben James. What was their name, tell me what was their name. You have a friend on that Good Reuben James. Well, 100 men went down in that dark, watery grave. When that good ship went down, only 44 were saved. It was the last day of October, we saved the 44 from the cold ocean waters and that cold icy shore. Tell me what was their names, tell me what was their names. You have a friend on that Good Reuben James. What was their names, tell me what was their names. You have a friend on that Good Reuben James. It was there in the dark of that uncertain night that we watched for the U-boats and waited for the fight. Then a whine and a rock and a great explosion roared, laid the Reuben James on that cold ocean floor. Tell me what was their names, tell me what was their names. You have a friend on that Good Reuben James. What was their names, tell me what was their names. You have a friend on that Good Reuben James. Now tonight there are lights in our country so bright. In the farms and the cities they're telling of this fight. Now our mighty battleships will steam the bounding main and remember the name of that Good Reuben James. Tell me what was their names, tell me what was their names. You have a friend on that Good Reuben James. What was their names, tell me what was their names. You have a friend on that Good Reuben James. Dobro, i to je u redu. I dalje? Štampa obavještena, radio obavješten, društvo inženjera obavješteno, direktor muzeja bolestan. Trebamo nazvati Pata. Već sam ga nazvao. A misliš da ćemo uspjeti privoljeti Teslu da dođe? Sava Kosanović nam je obećao da će mu prenijeti poruku. Samo sumnjam. Da? Da, tu sam. A da, svakako. Svakako ću doći na projekciju. Dobro. Ujutro. U 10 sati. Dogovoreno. Hvala.
Marconijev patent iz 1904. proglašava se nevažećim. Kod dvojice izumitelja prioritet izuma pripada onome koji sa zadovoljavajućim dokazom može potvrditi da je on prvi došao do zamisli izuma. Gospodin Pat. Poštovanje. Spiker u našem timu. Drago mi je. Pazi sad ovo. Komercijalni uspjeh koji postigne kasniji izumitelj i vlasnik patenta ne može spasiti njegov patent od optužbe da je anticipiran od ranijeg izumitelja. Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih Država. Ode Marconijev patent. Tesla je pobjedio. Pa to je gospodin O'Neill najavio još prije nekoliko dana. To je već gotovo, još samo da napišu presudu. Otkud je to? A nije važno, dobio sam. Gospodin Tesla je umro. Tako. I to je gotovo. Sutra ili najkasnije prekosutra dobit ćemo novi posao. I zaboravit ćemo Teslu. Smrt je nastupila prirodno, uslijed starosti. Vjerojatno negdje u toku prošle noći. Gospodine Kosanoviću. Noću prošlog četvrtka, ovdje u našem gradu New Yorku, umro je čovjek star 87 godina u svojoj skromnoj hotelskoj sobi. Njegovo je ime Nikola Tesla. Ovdje u našem gradu New Yorku umro je čovjek star 87 godina. Njegovo ime je Nikola Tesla. Ovdje u našem gradu umro je čovjek. Njegovo ime je Nikola Tesla.
Umro je čovjek star 87 godina. Njegovo ime je Nikola Tesla. Njegovo ime je Nikola Tesla. Njegovo ime je Nikola Tesla. Umro je u bijedi, ali je bio jedan od najkorisnijih ljudi koji su ikad živjeli. Njegovi su podvizi veliki i s vremenom postaju sve veći. Nikola Tesla je mogao zaraditi milijune dolara. Mogao je postati najbogatiji čovjek na zemlji, u svijetu, da je težio za bogatstvom. Je li ovo taj ugovor? Da. Gospodine Westinghouse, vi ste vjerovali u mene kad drugi nisu. Vi ste imali hrabrosti da pođete za mnom kad drugi nisu imali hrabrosti. Vi ste me podržali kad ni vaši inženjeri nisu imali dovoljno mašte da vide ono što predstoji, a što smo vi i ja vidjeli. Vi ste došli k meni kao prijatelj. Gospodine Westinghouse, vi ćete spasiti svoju kompaniju i moći ćete i dalje razvijati moje izume. Korist koju će civilizacija imati od mog višefaznog sistema znači za mene više od novca koji je u pitanju. Je li to dovoljno? Gospodine Tesla... Gospodine Westinghouse, vas čeka društvo, od mene posao. Doviđenja. Nije postao. Nije mario ni za što. Nije ga privlačilo ono što je za mnoge značio uspjeh. Nikola Tesla je bio velik humanista, pravi naučni genije, pjesnik nauke. Radio izvanredne, zapanjujuće, veličanstvene stvari. Zemlja kao provod. Postavio sam 3 žarulje 100 stopa sjeveroistočno od laboratorija, kako ste rekli. Kad upalite, moći ćemo gledati iz vašeg prozora. Dobro je. Kad dam znak, uključi. Žica na površini zemlje okružuje žarulje u kvadratu od 50 stopa. Baš kako ste zamislili. Ako želite, možemo početi. Dobro je. Cito, uključi. Sjećate li se onoga koji je u Madisonu tražio žicu koja spaja komadni pult sa čamcem? Ovdje bi najprije morao prekopati čitav Pikes Peak i tek onda vam stisnuti ruku i čestitati. Činio ih je da bi služio čovječanstvu, a za svoje usluge ništa nije tražio. Novac nije mario za njega. Ne, to me ne zanima. Recite mi, mogu li oni to napraviti ili ne? Ali gospodine Tesla, oni raspolažu sa... Gospodine Brown, niste mi odgovorili na moje pitanje, da ili ne? Ali 100.000 Ne, mene ne zanima tih 100.000 dolara, ne zanima me to. Ali u ovom slučaju morate shvatiti... Ne brinite, novaca će za mene uvijek biti dovoljno. Ali da prodajem nekome patente, zato da na osnovu njih ručno izrađuje strojeve i čeka povoljnu priliku da te iste patente nekome dalje preprodaje, to ne pristaje. Ne, gospodine Brown, ne pristajem. 100.000 dolara. 100. Ma 100.000 dolara? Šuti. Ali gospodine Tesla, pa ja nisam nikada takvu hrpu novaca ni vidio. I nećeš. Pogledaj ovo. Što je ovo? Reci mi, što je ovo? Pa to je asinhroni trofazni motor. To je čudo! Čudo! U svakoj tvornici, u svakoj električnoj radionici bit će ovakav stroj. On će pokretati brodove na kojima bi Oregon mogao biti čamac za spasavanje. Jednoga dana industrija se neće moći zamisliti bez ovog stroja. Shvaćaš li ti to? A oni hoće da im ga dademo za 100.000 dolara. 100.000. Gospodine Tesla, molim vas, možete li mi
posuditi $1000. Treba mi hitno danas. $1000? Otkud meni $1000? Slava. Tko je ikad nekoga slavio? To je bio njegov stav. Zahvalnost nije očekivao ni zahtijevao. Nikola Tesla nije tražio da bude plaćen za ono što je učinio za čovječanstvo. Pošaljite dođevola ta vaša istraživanja za dobrobit čovječanstva. Ono je glupo, nezahvalno. Zaboravit će vas. A što drugo? Radite za mene. Što vi u stvari očekujete od mene? Čujem da ste u stanju slati signale u svemir. Možda se tamo nalazi odgovor na moja pitanja. Gospodine Morgan, vi očekujete odgovor na signale koje bismo poslali. To što kažete je banalno. Da li ste ikada pomislili, postoje li neke univerzalne šeme za stvaranje, trajanje i ponavljanje? Gospodine Morgan, vi razmišljate o smrti, a ja o životu. Zar to nije jedno te isto? Ne. Za mene odgovori ne postoje negdje drugdje, gore, u svemiru. Odgovori su ovdje, na zemlji. Gospodine Morgan, pomozite mi i preokrenut ćemo svijet. Ova naša naizgled velika planeta predstavlja za električnu energiju tek neznatnu malu lopticu. Zamislite to divno čudo kada budemo energiju jednog vodopada mogli iskoristiti za osvjetljavanje, za zagrijavanje i za pogonsku energiju bilo kojeg objekta na tlu, vodi, u zraku. Možete li to zamisliti? Tada ćete vidjeti na što će ličiti ljudski rod. Na uznemireni mravinjak. I svi će govoriti, gledajte, uzbuđenja tek dolaze. Gospodine Tesla, mislim da je uzaludno da vas nagovaram. Žao mi je. Žalite sebe. On je jednostavno radio povodeći se za prirodnom genijalnošću koju je naslijedio od svoje majke u svojoj rodnoj zemlji Jugoslaviji. Vidim sliku. Struj se okreće, struja teče. Ali to još uvijek nije cijelina. Sve je tu predamnom i osjećam da će se svaki čas spojiti. Onda se odjednom sve raspadne. Mnogo si se promijenio. Ugrubio si. Od muke. Gdje ti to ploviš, čovječe? Svi smo mi otišli u taj grad sigurni da ćemo nešto napraviti, da ćemo nešto uraditi, da ćemo se razlikovati od drugih. Šta sad, odrasli smo ljudi, iz ove kože se ne može nikud. I šta jedan siromašak poput tebe ili mene može uraditi u ovoj državi? Što? Ha? Uzmi što ti se daje, otmi još nešto i to ti je cijela priča. Što ćeš ti? Ne znam. Vratit ću se negdje u stari kraj, pa možda u profesore. A što meni predlažeš? U profesore. Misliš da će biti toliko profesorskih mjesta? Niko, povrati me.
Pa i ja sam sanjao. Ne sanjaš više. Što da radim? Treba sanjati. Ja sanjam. Čitav ću život to raditi. Ne bih mogao živjeti drugačije. Ja želim biti pronalazač. A pronalazačev napor je u osnovi spašavanje života i pobjeda života. Čovjek je rođen s idealima. Čovjek je rođen da trpi, da radi, ali i da se bori. Slika u mojim snovima će se složiti ili ću propasti. Antale! Antale! Pogledaj! Ovdje je moj motor. Gledaj! Gledaj kako se okreće magnetsko polje. Antale, evo sad ću ga pustiti da se okreće u suprotnom smjeru. Pogledaj, Antale, pogledaj. Čudo. Proizveo sam čudo. Pogledaj kako se okreće magnetsko polje. Godinama ne živim, nego tek egzistiram. Sve zbog ovog. Hiljadu tajni prirode koje bih slučajno otkrio, dao bih za jednu jedinu koju sam upravo od nje otrgnuo. Proizveo sam čudo. Sada ovaj izvanredan čovjek je mrtav. Ili samo tako kažu. Novine od petka pisale su da je umro. Njegovo je tijelo nađeno u krevetu u hotelskoj sobi u ovom gradu. I novine su objavile napise i uvodne članke, sabirući njegov život i rad, i govorile su o ličnim običajima i ekscentričnostima. Svijet ima dosta spomenika iz prošlih vremena. Ima palače i piramide, grčke hramove, katedrale kršćanstva. U njima je primjerom izražena snaga čovječanstva, veličina nacija, ljubav prema lijepom ili privrženost religiji. Ali moja hidrocentrala, kad bude gotova, to će biti spomenik na Nijagari. Spomenik našega svijeta. Spomenik novoga čovjeka. Ona će označiti prestanak barbarskih metoda, oslobađanje čovječanstva od oskudice i patnji. Znači će podređivanje prirodnih sila svim potrebama čovjeka. Svaki zakon koji uspijemo otrgnuti od prirode znači otkrivanje tajne svijeta. On može postati velika opasnost, ali u ovom trenutku on je dobrobit za cijelo čovječanstvo. Jer ne zaboravite, bez obzira što mi pokušavali učiniti, bez obzira na koje područje ljudske djelatnosti mi usmjeravali naše napore, mi smo uvijek ovisni o električnoj energiji. Tesla je, kažu, mrtav. U mrtvačnici je što je ostalo od njega. Sprovod će biti sljedećeg utorka, popodne, u 4 sata, u katedrali Svetog Ivana.
Moj Bože. Moj Bože. To nije moguće. To nije moguće. Gospodine Tesla, što biste nam mogli reći o ovom tragičnom događaju? Što vam mogu reći? Sve je propalo. Sve. Moje bilješke. Aparati su uništeni. Sve. To je bio čitav moj život. I sve je uništeno. A da li biste to mogli izraziti u dolarima? Kako bih mogao? Sve je propalo, razumijete? Sve. Treba sve početi iz početka. Pa zar doista namjeravate početi iz početka? Kao i uvijek. Gospodine Tesla, da li biste nam još mogli reći? Ne mogu. Oprostite, molim vas. Ali Tesla nije mrtav. Tesla nije zaista mrtav. Samo je njegovo jadno, izmučeno tijelo mirno. Pravi, onaj važni dio Tesle, živi u podvizima koji su veliki. Ne vidi im se kraj. I sastavni su dio naše civilizacije, našeg svagdašnjeg života, naših napora. Jeste vi zadovoljni, gospodine Tesla? Znate li što je Aleksandar Makedonski rekao poslije jedne od svojih velikih pobjeda? Što? Ništa. Šutio je. I spremao se za sljedeću bitku. Krajnji je cilj čovjeku da potpuno ovlada materijalnim svijetom i da potčini sile prirode ljudskim potrebama. To je težak zadatak pronalazača koji često ostaje neshvaćen i nepriznat. Ali on nalazi ogromne naknade u zadovoljstvu koje u njemu budi stvaralački rad i u saznanju da pripada ovom povlaštenom sloju ljudi bez kojih bi ljudski rod već odavno iščeznuo u teškoj borbi s nemilosrdnim silama prirode. Danas mi ne žalimo Teslu. Ne častimo ga. Znamo da on nije mario za tim. Zašto žaliti Teslu? Njegov život je trijumf. Mi koji smo danas na radnom mjestu, mislimo o Tesli, pričamo o njemu međusobno i vama koji nas slušate i sviramo istu glazbu i pjevamo onih nekoliko pjesama za koje mislimo da bi ih Tesla volio. Slavimo njegov uspjeh na zemlji, trijumf svih ljudi. Slavimo njegov doprinos našem življenju, zbir civilizacija u Americi i u svijetu koji će biti vječan kao i on sam. Govorimo o Tesli slaveći činjenicu da pripadamo istoj vrsti kojoj je i on pripadao. On je pero na šeširu čovječanstva i Jugoslavija i Amerika mogu se ponositi njime. Gospodine Tesla, što je to? To je kao neki banjo. Ne, to su gusle. Naš stari narodni instrument. Uz njih se pjevaju junačke pjesme, a pjevaju ih samouki pjesnici, pjevači. A o čemu pjevaju? O junaštvima, o sebi. Niste nikad požalili što ste napustili svoju domovinu? Pred više godina Teslin učenik, dr. Berendt, u svojoj knjizi o indukcionom motoru,
Motoru čije je postojanje odredio Tesla i koji je danas središte gotovo svega što se kreće na ovoj zemlji, napisao je: kad bismo iz industrijskog svijeta eliminirali rezultate Teslinog rada, kotači industrije prestali bi se okretati, naši električni vlakovi i kola bi stali, naši bi gradovi bili u mraku, naše tvornice i mlinovi mrtvi i beskorisni. Toliko je dalekosežan njegov rad da je postao alfa i omega industrije. Kad bi se Teslin rad naglo prekinuo, tmina bi zavladala i mi bismo se vratili barbarstvu. Gospodo, radite svoj posao. Tek što sam stigao u ovu zemlju, zatražio sam dokumente za dobivanje državljanstva. Znate li koja je bila jedina rečenica koju je rekao službenik? Za poljubiti Bibliju duguješ 20 centi. Cijeli novi svijet klanja se dolaru. To sam shvatio odmah. I neprestano sam se uvjeravao u magičnu moć tog zelenog šuštećeg papira. No ipak, ima na svijetu ljudi koji ne žive samo zato da bi stvarali novac. Pogledajte, imam građevinu koju ne bih prodao ni za 10 milijuna. Što mislite, što sam radio u čitavom životu? Istina je. Tesla nije mrtav. On živi među nama. Među nama je trijumf njegovog života, njegov uspjeh koji mi ovdje slavimo. Ne obasipamo ga častima, skupljeni smo da osjetimo trijumf ljudskog života i da dijelimo naše osjećaje s onima koji nas slušaju. Čovjek mora natjerati prirodu da radi za njega. Čovjek će izmijeniti veličinu ove planete i vodit će je kroz sve dubine svemira, putem koji je sam izabrao. Nestajat će stari svjetovi i stvarat će se novi. Ovdje kraj ovog beskrajnog oceana znam da će čovjek pobijediti. Znam. Gospodo, nećete naći tu ništa što već nije objavljeno.
Dakle, istina je. Tesla nije mrtav. On živi među nama. Među nama je trijumf njegovog života, njegov uspjeh koji mi ovdje slavimo. Odobreni su nam patenti. Poštovani gospodine Tesla, obavještavam vas da je patentna uprava Sjedinjenih Američkih Država zaštitila patentima vaše pronalaske na usavršavanju elektromagnetskih motora i prijenos električne snage, te vam dostavljamo sljedeće patentne isprave od broja 38186381893. Ovaj električni motor nastao je na osnovu Tesline zamisli i njegovog otkrića okretnog magnetskog polja. Tome je slijedio čitav niz fundamentalnih Teslinih patenata koji su dali dvofazne i trofazne sinhrone motore, indukcione asinhrone motore i polifazne generatore izmjenične struje. Tesline strojeve, suštinski gotovo neizmijenjene, nalazimo i danas u milijunima primjeraka i malih i veoma velikih snaga. Oni su osnova što pokreće kotače današnje industrije i električnog saobraćaja. Teslini generatori, postavljeni u prvoj hidrocentrali na Nijagari, rodili su svoje nasljednike i sljedbenike po svim električnim centralama na svijetu. Iz njih je potekla izmjenična električna struja, tisuće kilometara i milja električnih vodova i kablova visokog i niskog napona predstavljaju danas stvarni krvotok svjetske privrede i golemu mrežu osvjetljenja gradova i naselja. Kao što je mala gruda snijega iz ruku dječaka Nikole, kotrljajući se niz padine njegovog rodnog Smiljana, narasla do neslučenih razmjera, tako je učenjak i pronalazač Nikola Tesla mnogo kasnije u svom laboratoriju shvatio da se mala iskra iz oscilatora može osnažiti do divovske veličine, do munje proizvedene voljom i umom čovjeka. Slavni širom svijeta poznati Teslini kalemovi transformatori stvarali su prvi put u povijesti nauke i tehnike visokofrekventne struje napona od preko 10 milijuna volti. Više napone do danas nitko nije stvorio. Tim svojim istraživanjima i dostignućima Tesla je postavljao temelje radio prijenosa raznih signala i informacija po zemljinoj kugli. Kao što je Teslina misao zračila prodornom revolucionarnom snagom, tako je Tesla svoje visokofrekventnoj radiocentrali dodijelio pionirski zadatak da najsnažnije elektromagnetske valove zrači u prostor.
Pomoću radiovalova Tesla je sa daljine upravljao svojim brodićem i taj maleni brod bio je veliki preteča suvremenih teledirigiranih automata i robota. I danas se tako upravlja raznim vozilima na vodi, pod vodom, u zraku i u svemiru. Teslina je misao nezadrživo stremila u nepoznato. On je znao da radiovalovi prodiru do mjeseca, pa i do svih planeta sunčevog sistema. On je bio siguran da radiovalovi mogu voditi svemirske letjelice sve dalje i dalje, precizno upravljajući njihovim brzinama i putanjama. Tesla je tvrdio da su izvori energije u prirodi neiscrpni i opominjao je da u zemaljske izvore za stvaranje energije treba koristiti i samo sunce. On je već i tada vidio čudesni svijet koji će se uz pomoć elektriciteta stvoriti. Teslin sistem prijenosa električne energije prekriće svijet i dospjeti do najudaljenijeg i najskromnijeg kutka naše planete. Jednom neće biti čovjekovog doma na zemlji gdje bi vladala studen ili tama. Elektricitet će grijati svakoga i osvjetljavati sve. Govor i muzika, znakovi i slike s najudaljenijih mjesta postaće svima dostupni. Uklanjat će se tako nerazumijevanje među ljudima i narodima, granice među državama i kontinentima, da bi se uspostavio trajan i pravedan mir. Sunčeva energija pretvorena u električnu stvarat će od pustinja plodna, navodnjavana polja, njive i vrtove. Elektricitet će pomoći čovjeku da utječe na klimu prema svojoj želji i potrebi. To je vizija budućnosti koju je svojim dijelom stvorio jedan od najvećih među ljudima, Nikola Tesla. Elektricitet će se pretvoriti u divovsku snagu koja pokreće točkove ljudskog napretka sve većom brzinom. Dogodit će se nemoguće, bit će nadmašeni i najsmijeliji snovi, a zaprepašteni svijet će se i tada, kao što je činio poslije Teslinih otkrića i pronalazaka, pitati: a što predstoji? Što je pred nama?